Ekipa, pripremite se za bombastičnu vijest. Imamo vruće informacije koje mogu promijeniti tijek sezone Hajduka Split. Izgleda da je klub vrlo blizu zaključenja velike akvizicije koja će ojačati naš napad. Ali prije nego što otkrijemo sve detalje, ne zaboravite se pretplatiti na kanal i uključiti zvonce kako ne biste propustili nijednu novost o našem voljenom Hajduku. Pa, svi znaju da je Gennaro Gattuso došao punom snagom i već je počeo uvoditi važne promjene u momčadi. Jedna od njegovih prvih izjava bila je o našem asu Marku Livaji. Gattuso je jasno rekao da je Livaja ofenzivni veznjak, a ne središnji napadač. To znači da hitno trebamo novog napadača kako bismo upotpunili momčad. I tu dolazi naša današnja bomba, ime Jan Vipotnik, mladi napadač od samo 22 godine, na radaru je Hajduka. S bankrotom Bordeauxa, kluba u kojem je Vipotnik igrao, postao je dostupan na tržištu i Hajduk nije gubio vrijeme. Već smo u kontaktu s menadžerom igrača i pregovori brzo napreduju. Izgleda da ćemo do kraja tjedna imati novosti. Ali nemojte misliti da će biti lako. I drugi klubovi su zainteresirani za Vipotnika. Sunderland, Twente i čak Bochum iz Njemačke žele dovesti ovog talentiranog mladića. No, uprava Hajduka je uvjerena i vjerujemo da imamo dobre šanse dovesti Vipotnika u Split. Trenutak je ključan, posebno s eliminacijskim utakmicama u tijeku. Trebamo teškog napadača kako bismo se suočili s tim izazovima, a Vipotnik može biti dio koji nam nedostaje u napadu. Gattuso je nestrpljiv raditi s njim i, tko zna, možda stvoriti eksplozivan tandem s Livajom. Torcida, budimo na oprezu. Čim budemo imali više informacija, donijet ćemo vam sve iz prve ruke. I zapamtite, pretplatite se na kanal kako ništa ne biste propustili. Ovo bi mogla biti akvizicija koja će Hajduk odvesti na višu razinu.